Dobar vam dan, hvala vam svima što ste se odazvali pozivu da popratite, rekla bih, ne prosvjed, već akciju prosvjednu pred veleposlanstvom Islamske republike Iran, zato što smo htjele biti u ovom trenutku i dio globalnog pokreta u podršku ženama Irana. Sutra će biti u većini gradova u svijetu događanja. U Hrvatskoj će sutra naše prijateljice to napraviti u Rijeci. Nažalost, ne možemo to napraviti sutra u Zagrebu na trgu Bana Jelačića, kao što smo i planirale, budući da počinje maraton i da će cijeli grad biti posvećen. Također jednoj izuzetno važnoj akciji. Za nas je važno u ovom trenutku pokazati solidarnost sa ženama. Znate da se prije 2 tjedna dogodio, rekli bismo, bizaran slučaj za koje je moralna policija rekla da eto je odvela mladu djevojku kojoj je ispod marame ili hidžaba provirio pramen kose, da ju je odvela na preodgoj. S tog preodgoja se ona nije vratila. Pala je u komu, umrla je u bolnicu i roditelji su tražili pravdu. To, rekla bih, je bio tek mali okidač za prosvjede koji su uslijedili. Vidjeli ste prvih dana da su žene, a pridružili su im se i muškarci, počeli skidati svoje marame, hidžabe, počeli su paliti vatru i bacati ih u vatru, počele su rezati kosu i tako je još jedna djevojka koja je samo mislila da je u redu podići svoju kosu i staviti špangicu. Evo, simbol je na našem plakatu i ona je nažalost ubijena, i to sa 6 metaka. Ono što ne znamo, budući da je vlada zabranila pristupe internetu, imamo premalo informacija, pa ipak svijet je toliko se globalizirao i tehnološki da vijesti do nas i video snimke stižu o prosvjedima koji su u više od 50 gradova u ovom trenutku u Iranu, ali stižu i prestrašne vijesti. Možda i niste popratili, do sada je uhapšeno 11 novinara i novinarki. Dakle, svako onaj koji govori protiv režima, jer se prosvjed ovaj pretvorio naravno i u borbu za bolji i demokratski Iran. Naime, posljednji ovako veliki prosvjedi su bili 2009. godine, govorilo se o kolažiranju, da kako izbora, i ovi prosvjedi oko ženskih prava prerasli su u prosvjede protiv korupcije, u prosvjede oko naravno lošeg vođenja i politika, lošeg vođenja čak i COVID krize itd. Znači, uvijek je nešto okidač i rekla bih da ovaj puta je s pravom su okidač ženska ljudska prava. Ako malo ste pratili stanje ženskih prava u Iranu, onda biste znali da, na primjer, tamo ni ne postoji zakon o nasilju nad ženama, to je zakon o nasilju u obitelji. Znači, žene mogu biti zlostavljane, žene se ne mogu rastati ukoliko nemaju suglasnost muža oko rastave, djevojčice se udaju sa 13 godina, uz pristanak oca to može biti i 9 godina. Dakle, ne moram vam govoriti koliko se prava žena ugrožavaju u samom Iranu. Ali ovdje nismo samo zato da govorimo o pravima žena u Iranu. Žene su imale slogan u Iranu koji kaže: žene, sloboda, život. Mogla bih reći da ovaj slogan vrijedi za sve žene u svim dijelovima svijeta, jer kada govorimo o slobodi, onda govorimo o slobodi žena u odlučivanju. Vidimo da slučaj, ako hoćete, i Amerike, pa i Europe, pa i same Hrvatske, koliko žene mogu odlučivati o svojim životima. I zato smo ovdje. I hvala vam što ste došli. Evo, ako